Na 12. izbornoj skupštini Srpskog građanskog vijeća Pokret za ravnopravnost u Bosni i Hercegovini za predsjednika je izabran Mladen Pandurević. Gospodin Pandurević je danas naš gost. Gospodine Panduroviću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Obilježena je 30. godišnica rada i postojanja djelovanja Srpskog građanskog vijeća. Gdje je danas prema vašem mišljenju ova organizacija u odnosu na početke koji su bili u ratnom Sarajevu? Pa razlika je ogromna, ali teško je porediti ta dva perioda jer i vrijeme je drugačije. Kada smo počinjali prije 30 godina, naše skupštine su imale po 400 članova. Znači, imali smo problem da nađemo dovoljno veliku salu u kojoj bi održavali skupštinu. Evo, zadnja je održana, ne znam, bilo je 35 ljudi. Tada je naš godišnji budžet bio preko pola miliona konvertibilnih maraka, a danas nije ni 1% tog iznosa. Znači, vremena su drugčija, vjerovatno i ljudi koji su radili u ovom periodu možda se nisu ni snašli ili su bili okupirani nekim drugim obavezama. Ja o tome ne želim da govorim, jer ja u SGV-u nisam bio proteklih 26 godina. Ja sam ga napustio od 98. godine sa mjesta potpredsjednika, jer sam mislio da je ta priča koja se tiče djelovanja bilo kojih institucija i organizacije sa nacionalnim predznakom prošla, ali nažalost moja procjena je bila potpuno pogrešna. A šta je drugačije danas nego te 98. Šta je prelomilo zapravo, šta je bilo presudno da se vi ponovo vratite u ovu organizaciju? Pa dva su osnovna motiva. Prvi motiv je, kažem, da ponovo su jako ugroženi politički principi i ciljevi koje ja lično sam imao, ljudi koji su u našoj organizaciji. Znači, ja sam mislio da su gotovo riješeni ili pred rješenjem osnovna pitanja koja se tiču opstanka države, koje se tiču ravnopravnosti naroda i građana. Međutim, svjedoci smo da to baš nije tako i da je potreban još dodatni angažman. Drugi motiv je bio taj koji se tiče vašeg prvog pitanja. Bojim se da je SGV došao na granicu, da je u pitanje bio doveden njegov opstanak. Pa ja sam siguran da ja i ljudi koji su izabrani kao moji potpredsjednici, a i članovi upravnog odbora, vrlo brzo ćemo napraviti pomak koji će se vidjeti. Ko najviše ugrožava, kada kažete mislili ste da su određena pitanja koja imaju taj nacionalni predznak, pa pitanje opstanka države, ko danas to najviše ugrožava? Je li to neki faktor sa strane ili su to određeni ljudi sa domaće političke scene koji dobro znaju šta rade i s namjerom igraju na tu nacionalnu kartu? Pa sigurno da subjekti koji rade na razgradnji Bosne i Hercegovine dolaze izvana, dolaze iz unutrašnjih krugova. Ja nastojim, tako smo se i dogovorili, da je naš istup i da naš javni diskurs bude pozitivan. Ja lično sam nedvosmisleno bosanski integrista. Ja sam siguran da u Bosni i Hercegovini ima mjesta za sve narode, za sve građane. I ja i Srpsko građansko vijeće se nedvosmisleno zalažemo za opstanak Bosne i Hercegovine, ali želim vrlo jasno reći ne bilo koje Bosne i Hercegovine. Jedino Bosna i Hercegovina koja će obezbijeti da se svaki njen stanovnik slobodno osjeća na svakom području Bosne i Hercegovine država za koju se vrijedi boriti. Ja sam siguran da postoji kritična masa i političkih i drugih snaga koje mogu to obezbijediti, ali također sam siguran da to nećemo imati za godinu ili dvije. Moramo biti uporni i pametno raditi na ostvarenju našeg cilja.
Na toj svečanoj sjednici gdje ste obilježili 30. godišnjicu rada i djelovanja Srpskog građanskog vijeća Pokret za ravnopravnost, usvojeni plan rada za naredne 4 godine. Na šta želite staviti fokus? Pa, plan rada je uslovno usvojen, zato što ga je predložilo i usvojilo i stari predsjednik i stari upravni odbor. Mi ćemo ga vrlo brzo, vjerojatno do kraja godine, revidirati. A šta su naše osnovne ideje? Znači, prva i prioritetna aktivnost, odnosno skup aktivnosti koji se tiče na materijalnom i kadrovskom jačanju organizacije, jer to je pitanje opstanka i stvaranje uslova za provođenje drugih ciljeva. U svakom slučaju, osnovni, generalni, politički cilj je izgradnja i očuvanje Bosne i Hercegovine kao države ravnopravnih naroda i građana i pokušaj uvođenja razgovora, dogovora i kompromisa među ne samo političkim subjektima, jer svjedoci smo da današnji razgovori nisu razgovori u kojima želimo da čujemo jedne druge, nego ultimativno iznosimo svoje stavove i očekujemo da i drugi prihvate, ako neću da ih prihvate, s njima nećemo da razgovaram. Ubijeđen sam da nema dosadnije stvari na svijetu osim kao što je razgovor sa istomišljenicima. Znači, mi moramo, jutros me je neko od vaših kolega pitao da li ćemo da razgovaramo sa Dodikom. Zašto ne bi razgovarali sa Dodikom? Dodik je izabrani dužnosnik, kao i svi drugi, i sa svakim ko želi s nama da priča, mi ćemo vrlo rado pričati. I razgovori sa onima sa kojima se do kraja ne slažemo ili ne slažemo nikako, sigurno će biti puno zanimljiviji od razgovora sa istomišljenicom. Kako vidite ulogu Međureligijskog vijeća Bosne i Hercegovine nakon što su ga napustili predstavnici Srpske pravoslavne crkve u mnogo težim uslovima, odmah nakon završetka rata, to Međureligijsko vijeće čini se mnogo je bolje i bliže sarađivalo nego što je to slučaj danas? Pa, iskreno rečeno, nisam znao tu informaciju, malo sam se osupnuo kad sam to čuo. Ne znam. Šta nam to zapravo govori o atmosferi u kojoj svi mi živimo i o položaju našeg društva, o stanju našeg društva danas i evo odmah nakon što se rat završio? Ako mi dozvolite, samo dvije ili tri rečenice digresije koje će činiti milje odgovora na to pitanje. Znači, moramo graditi kulturu dijaloga i pronalaženja kompromisa na način da makar mali napredak i progres bude rezultat tog kompromisa, a ne kompromis sam po sebi. Moramo naučiti da čujemo drugoga i da ozbiljno razgovaramo na bazi argumenata. Znači, dogovor je preduslov da bi došlo do napretka u svim sferama ovdje u životu. Ja razgovaram i sa ljudima koji ne vole našu državu na način na koji ja volim i pokušavam da im dam jedan argument. A to je da ovdje će živjeti neki ljudi, bez obzira kakav bio politički oblik tog uređenja. Zašto ne možemo se dogovoriti da nam je svima stalo da ti ljudi koji žive na ovoj teritoriji žive dobro? Postoje pitanja koja ne bi trebala biti obojena ni nacionalno, ni religijski, ni na bilo koji drugi način. Hajmo omogućiti bar taj dio normalnog života ljudima. A oko ovih stvari koje ne da nisu nevažne, nego su jako važne, koje tiču se nadgradnje, ćemo razgovarati. U tom smislu, razgovor ili postojanje Međureligijskog vijeća je od neprocjenjivog značaja. Znači, prvo, najveći broj građana Bosne i Hercegovine se smatra pripadnikom neke od tih religijskih zajednica. Apsolutno poštuje i uvažava stavove zvaničnika i čelnika tih organizacija. I ukoliko obezbedimo na tom nivou, imamo dogovor. I ukoliko imamo u javnom diskursu pomirljive tonove
Sigurno da ćemo i na nižim nivoima to osjetiti i da ćemo lakše ostvariti ono što svi želimo da ostvarimo. Sigurno da vrijedi učiniti dodatni napor da se i Srpska pravoslavna crkva vrati u taj razgovor, da se vide koji su to problemi. Siguran sam da nema problema koji se ne može riješiti ukoliko postoji iskrena želja da se on riješi. Gospodine Panduroviću, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala što ste danas bili gost emisije BHT1 Uživo. Hvala. Mladen Pandurović, predsjednik Srpskog građanskog vijeća, Pokret za ravnopravnost Bosne i Hercegovine, bio je naš gost. Ostanite i dalje s nama.